Ja sa ovog mjesta mogu poručiti našem izborniku, stožeru i dečkima da su oni zapravo jedina hrvatska izvrsnost koja je prepoznata u cijelom svijetu. Ipak postoji još jedna, nažalost, to je čuveni hrvatski jal koji trebamo baštiniti poput Dioklecijanove palače Dubrovačkog starog grada Plitvica. Ja se užasavam što moram dijeliti komad ove prekrasne zemlje s tim jadom, na sreću manjinskim. I mogu još jednom poručiti našim momcima, hvala im na svim emocijama i ponosu koji osjeća svaki zdravi Hrvat. Glavu gore, u subotu izađite na teren, dajte sve od sebe kao što i uvijek radite, a u nedjelju se vidimo da vam bar malo vratimo za sve ovo što ste nam priuštili.